Nakon stoljeća i pol neprekidnog osvajanja hrvatskih krajeva, osmanska vojna sila napokon je zaustavljena 22. lipnja 1593. u bici kod Siska. Poslije pada Sigeta, Turci 30 godina nisu osvojili nova područja, stoga je novi sultan Murad II. Naredio da se ujedine svi bosanski begovi te udare na Sisačku utvrdu, a potom krenu i na Zagreb. Pripremajući se za napad, Turci su izgradili i novu utvrdu na utoku rijeke Petrinčice u Kupu, Jeni Hisar, današnju Petrinju. Konačno, 1593. nakon dvije neuspjele opsade Sisačke utvrde, koju je prije pola stoljeća na utoku Kupe u Savu dao izgraditi zagrebački biskup Nikola Olah, bosanski paša Hasan okupio je oko 30.000 vojnika. Prvo je osvojio Kulu Derenčin, a potom, pričekavši teške topove, utaborio se 14. lipnja u blizini Siska. Počeli su siloviti topnički napadi koji su pomalo rušili istočni zid. Zapovjednik utvrde Kaštelan Mikac poglasonoš je zatražio pomoć hrvatskog bana Tome Erdedija. Konačno 22. lipnja ban osobno dovodi na vojno polje na brzinu skupljenu vojsku od oko 5.000 vojnika. Suprotstavilo im se 15.000 Hasan Pašinih Turaka. Iako brojčano slabije, kršćanske snage iskoristile su vatrenu nadmoć i uspjele potpuno poraziti neprijatelja. Sabivši ih na uski prostor te zatvorivši pristup mostu preko Kupe, natjerale su ih u Kupu i Savu. U tom trenutku izlaze vojnici iz Sisačke utvrde i razbijaju turski logor. 2/3 turske vojske podlegle su ranama ili se utopile u nabujaloj Kupi, a među njima i sam Hasan Paša s mnogim turskim velikašima. Već od prije oslabljena stalnim ratovima i unutrašnjim problemima, nakon poraza kod Siska, turska se vojska više nije oporavila. Njezina osvajanja su zaustavljena, a uskoro je pred kršćanskom protunavalom počelo i njezino postupno povlačenje iz hrvatskih krajeva.